Pozdrav svima. Moje ime je Ana Marija Jagodić-Rukavina i evo, voljela bih s vama podijeliti svoju priču, svoju životnu priču. Smatram da je autentična kao i vaša i da kada dijelimo naše priče, obogaćujemo se kao ljudi i učimo jedni od drugih. Pa evo, možda će moja priča pomoći vama da osvijestite koliko ste vi važna osoba i vrijedna osoba. Naime, moj početak života je bio u Pakistanu, dakle u svijetu istoka, potpuno druge kulture, prvih 6 godina, gdje sam živjela doslovno kao u zlatnom kavezu. I kad sam došla u zapadni svijet sa 6 godina, to mi je bio jedan od najvećih šokova i trauma, kojeg zapravo i dan danas stanično nosim kao zapis u sebi i koji sam tek nedavno shvatila da mi je on zapravo puno omogućio u ostvarenju nekih svojih životnih, kreativnih, unutarnjih senzacija koje sam nosila, koje sam uspjela, zahvaljujući prijateljima, naravno prvenstveno obitelji, ali i mnogim profesorima, pretočiti u današnju filozofiju koja se zove filozofija body tehnike. Dakle, evo jedna priča gdje na očigled nešto što je kao negativno i stvara ti se velika trauma zbog određenih strahova i blokova koje imaš u sebi i krivih uvjerenja, ti zapravo u životu može donijeti nešto što zahvaljujući toj traumi stvoriš iz sebe što možda da te traume nisi imao ne bi nikad ni tako nešto doživio i donio na ovaj svijet. Tako da, kao prvo, probajmo ne gledati na bilo kakvu traumu ili okolnosti u kojima živimo kao nešto negativno. Jer sve to skupa ima uvijek neku višu sliku i neku višu lekciju za vas koju tek kasnije shvatimo. I nije bez veze ono kad se kaže ništa nije slučajno i sve onako kako treba biti. Tako da, evo, danas već 25 godina radim body tehniku. Filozofiju koju sam i sama počela vjerovati tek možda prije 10 godina, jer je ona toliko bila u meni kao stanični zapis da sam mislila da je to u svima tako. Dakle, jedan unutarnji pokret koji sam nosila još od mladih dana gdje su to profesori tjelesnog vidjeli. Ja sam bila toliko ustrašena i toliko sa sramom pokrivena da nisam sama sebi dozvolila da si vjerujem da zaista nosim u sebi nešto posebno. To je tek doba fakulteta, pa kasnije obitelji, mog supruga, mojih kolega na fakultetu koji su mi postavili neka pitanja. Otkud ti to? Gdje si to naučila? Bože, onda sam shvatila pa stvarno možda je nešto što ja nosim da trebam možda i na neki način zdravstveno i stručno dokazati. Tako da sam onda magistrirala na toj filozofiji i evo danas se ta filozofija na fakultetu povremeno predaje i jako smo ponosni što imamo više centara u ovoj regiji i puno verificiranih body instruktora koji to šire, ali što sam još sretnija, ne samo da šire kroz svoj posao, nego zaista tu filozofiju i žive. E sad, što je ta filozofija? Pa, opet to je nešto što bi ovako rekla. To je filozofija koja vraća tebe prirodi. Naime, kad radiš sa ljudima, kad radiš sa ljudskim tijelima, ti jednostavno moraš početi senzibilizirati neke procese koje nisi naučio iz knjige, koje nisi naučio na, ne znam, nekakvom YouTube kanalu ili na nekakvoj edukaciji ili na fakultetu. Nego jednostavno dolazi do nekih unutarnjih osjećaja koji su čak koji put i jači od nekakvog znanja kojeg si naučio u nekoj instituciji. I kad se počneš oslanjati i na taj unutarnji osjećaj ili intuiciju i kad doživiš jedan spoj sa čovjekom koji ti je došao i dao svoje tijelo i svoje zdravlje i stanje zdravlja u potpunosti u tvoje ruke, događa se jedan klik, događa se jedno povjerenje, jedna pozitivna energija koja, da, iscjeljuje tog čovjeka, ali definitivno unapređuje tebe kao biće. Tako da poziv za body instruktora je za mene poziv života i ponosni smo što smo kao PBS institucija zapravo jedno novo zvanje doveli
na ovaj svijet, da tako kažem. Jer vodni instruktor je čovjek koji holistički gleda na čovjeka. To je jedan stručnjak za tijelo, ali koji nije ograničen u svom načinu razmišljanja u smislu rehabilitacije ili vrhunskog sporta ili rekreacije. Dakle, mi smo vas naučili slušati kroz iskustva vaša, jer je svako tijelo potpuno drugačije. Doživljavam svako tijelo kao neku enciklopediju koju čitam kad vas držim u rukama. Na neki način, svaki sat je jedan novi dodatak bogatstvu te filozofije. I danas brojimo preko 3000 vježbi, imamo preko 22 vrste različitih rekvizita. Dakle, svakodnevno obogaćivanje sebe kao čovjeka ulažemo i u samu filozofiju i zaista osjećam to kao jednu drugu obitelj i neizmjerno sam sretna da mogu evo na ovaj način i vama možda pomoći koji ne možete doći do body instruktora ili do PBS centra, da možda prateći ovaj kanal doživite o čemu ja zapravo pričam. Jer riječi su jedno, ali kad ti to osjetiš kroz svoje tijelo, onda je to totalno jedna druga dimenzija. I tu su mi slatki naši ove vježbači koji objašnjavaju šta je to body tehnika i sami kažu joj, najgore mi je kad me ljudi pitaju na šta ja to idem, pa ne znam objasniti. Jer je to tako kompleksno, zapravo tako jednostavno. Ono, vraćam se prirodi i osjećam se bolje nego ikada. Nebitno koliko imate godina i koliko imate tegoba ili nekakvih dijagnoza. Uvijek imamo vremena da pokrenemo svoju vitalnu energiju i da tijelo iskoristimo kao svoj maksimalan resurs za kvalitetu života. Eto, pa pratite nas i veselimo se što ćemo se družiti zajedno.